godine. Od prvog pa sve do one iz 5. razreda Matija svoje svjedodžbe čuva. Rijetko ih, jako ih rijetko gledam, stoje mi u ladici, pogledam ih samo jednom kada ih dobijem. Kada se dijele svjedodžbe, nisam u Zagrebu i zato ih ne mogu podignuti pa ih podižem na početku školske godine. Sve je više svjedodžbi koje cijelo ljeto ostanu u školi. Od ove godine one papirnate odlaze u povijest. Umjesto papira učenici će dobiti digitalni dokument i QR kod, jer uvode se e-svjedodžbe. Svaki digitalni dokument na sebi ima jedinstveni kod koji predstavlja način na koji ga neko drugi, treća strana, poput na primjer poslodavca ili neke druge službe, može verificirati, pa i roditelj. Roditelj će naravno moći personirati svoje maloljetno dijete u sustavu kao što je to mogao i do sada i vidjeti sve dokumente koji će nastati za vrijeme njegovog obrazovanja. Sve svjedodžbe nalazit će se u središnjem digitalnom registru. Kad vam zatreba dokument, primjerice za poslodavca ili upis u srednju školu, možete ga preuzeti preko e-građana. Njegova ispravnost provjerava se putem QR koda. Ovakav način validacije dokumenata i u kontekstu sigurnosti zapravo omogućava da ne dijelimo podatke koji nisu potrebni. Ako nam je postavljeno pitanje imamo li određenu razinu stručne spreme, nema nikakvog razloga da neko vidi naše druge osobne podatke. Naravno, osoba može isprintati svoj digitalni dokument, on će biti u obliku PDF datoteke i podijeliti ga s kime god želi, ali ne mora. Pa će i ovakve uspomene otići u povijest. Nedavno sam ih našla. Evo, inače, neuredno ih držim, da. Pa mislim da je to okej, jer digitalizacija je uznapredovala i mislim te svjedodžbe će vjerojatno biti na nekakvom elektronskom mjestu, pa ih ne treba onda tražiti kući po kući gdje su zagubljeni. Papir je značio strašno puno, pogotovo ako su ocjene bile dobre. Ja imam i nekakvu svjedodžbu nekakvih majstorskih ispita koje stoje u studiju na zidu, vidljivo i ponosno, ne? E-svjedodžbe pozdravljaju ravnatelji. Za njih znače manje administracije. Ja imam 600 učenika i bilo je to dosta zanimljivo, ali to je bio sladak posao potpisivanja svjedodžbi, provjera pedagoške dokumentacije i tako dalje. Ovo će se sada ići na drugi oblik, dakle digitalnih potpisa. Uglavnom, izazov je, vidjet ćemo kako će biti. U svakom slučaju, e-svjedodžbe će potpuno onemogućiti bilo kakvo krivotvorenje svjedodžbi. A što je sa svečanim podjelama i hoće li ih uopće biti? Iznimno nam je bitno učenike 8. razreda kao generaciju koju ispratiti i sa nagradama, sa pohvalama. To je jedan onako lijepi program kojeg nadam se da nećemo sa ovim načinom na bilo koji način umanjiti. Na istom mjestu sa svjedodžbama nalazit će se i sve isprave u obrazovanju, primjerice diplome. Pa takva nostalgija usprkos digitalizacija u obrazovanju stavljena su u europski vrh, kako bi sve bilo dostupno jednim klikom.